četvorica hrvatskih pilota optuženi su za ratni zločin u Oluji. Srbi tvrde naredili su raketiranje kolone izbjeglica u BiH. Među njima je prvi hrvatski vojni pilot koji je preletom iz Bihaća u Pulu, Hrvatskoj 92. doveo prvi borbeni avion MiG-21. Daniel Borović optužnicu je dočekao s nevjericom. Za RTL objašnjava kako je potpuno nerealna. Službeno, vlada optužnici ne zna ništa, a kada stigne nema dvojbe kako će odgovoriti. Više Ilija Radić. Daniel Borović jedan je od četvorice hrvatskih pilota iz Domovinskog rata protiv kojeg je srbijansko tužilaštvo podignulo optužnicu. Uz njega Srbija tereti Vladimira Mikca, Zdenka Radulja i Željka Jelenića da su za vrijeme akcije Oluja naredili avionsko raketiranje kolone izbjeglica u Bosni i Hercegovini. Borović tvrdi da je nevin. Nisam bio izvršitelj jer nakon mog preleta 4. veljače 92. kad sam Hrvatskoj priskrbio prvi MiG-21, nisam prelazio bosansko-hercegovačku granicu ni cestom ni zrakom. A što se tiče izdavanja zapovjedi, nisam bio u lancu zapovjedanja gdje su se izdavali takve zadaće. Nitko ga nije kontaktirao vezano uz optužbe. Osjećam se apsolutno čist i nemam nikakvih opće problema u vezi te optužnice i dokazivanja nevinosti. Četvorica se terete za raketiranje na cesti kod Bosanskog Petrovca i u mjestu Svodna kod Novog Grada, gdje je, stoji u optužnici, ubijeno 13 osoba, od kojih 6 djece, te ranjeno 24 civila. Hrvatska vlada još nije zaprimila nikakvu službenu dokumentaciju o ovoj optužnici. Kad dođe, odgovorit ćemo čvrsto, ozbiljno, štiteći nacionalne interese, štiteći hrvatske vojnike, hrvatske branitelje, hrvatske zapovjednike. Prije svega vlada spori zakon prema kojem si Republika Srbija daje mogućnost procesuiranja slučajeva van svojih granica. Tu se utvrđuje određena kvazi jurisdikcija koja je za nas neprihvatljiva. Tako da je, što se tiče nadležnosti, ona je dosta problematična i mi je kao tako ne prihvaćamo. Potez srbijanskog pravosuđa oporba naziva drskim, ali dok jedni traže rezolutne poteze, drugi pozivaju na pametno ignoriranje. Toliko je postala drska da ne samo da ne sudi ratne zločince počinjene na štetu Hrvatske, već ona zapravo podiže optužnice. Povući rezolutne poteze na vanjsko-diplomatskom planu prema Republici Srbiji, a na unutarnjem planu vrlo jasna osuda ratnih zločinaca i ratnih zločina kojih je jako puno. Hrvatska bi to trebala ignorirati, ali ignorirati na pametan način. Dakle, trebamo zaštititi naše pilote iz Domovinskog rata i ljudima jasno omogućiti da se mogu kretati po cijelom svijetu bez obzira na to što Visoki sud, takozvani, u Srbiji tvrdio. U vladi radi i dvoje potpredsjednika koji su bili uključeni u operaciju Oluja. Tomo Medved kao vojnik te Anja Šimpraga kao 8-godišnja djevojčica koja je o svom sjećanju iz kolone kojom su civili napuštali Hrvatsku, a koja je navodno raketirana, govorila u Hrvatskom saboru. U slučaju da neko od ministara bude pozvan na svjedočenje, hoće li se odazvati? Ne, mislim da ćemo tu biti principijalni, ali moramo vidjeti o čemu se radi. A Borović se suđenja ne boji, spreman se i braniti. Pa istinom. Istinom, činjenicama koje jesu. No ako se hrvatski piloti ne odazovu, srbijansko tužilaštvo predlaže da im se sudi u odsustvu.